Dobrodošli u školu za život. Ova publikacija izrađena je u sklopu projekta Podrška provedbi cjelovite kurikularne reforme. Ovo je treći dio tutoriala o alatu Adobe Spark u kojem predstavljamo Adobe Spark video. Nakon što smo se registrirali na Adobe Sparku i otvorili našu radnu površinu na kojoj se nalaze svi naši projekti, započinjemo novi projekt klikom na ikonu plus i odabirom odgovarajuće aplikacije u izborniku. Danas odabiremo video. Adobe Spark priprema našu radnu površinu na kojoj ćemo izrađivati video, a ono što prvo moramo napraviti je napisati naslov. To međutim nije obavezno, možemo preskočiti, vratiti se kasnije i promijeniti taj naslov. Sljedeći korak je odabir predloška. Možemo početi od početka, a možemo i odabrati jedan od ponuđenih predložaka. Za svaki predložak dan je kratak opis, pa možemo pročitati za što je najprimjereniji. Ja ću danas odabrati ovaj predložak i pričekati da se otvori video koji ću uređivati. Na vrhu ekrana nalazi se nekoliko izbornika. Najprije izbornik sa pregledom videa, izbornik na kojem se nalazi gumbić za podjelu, gumbić za preuzimanje na naše računalo i s desne strane izbornici sa četiri dijela. U prvom dijelu je predložak pojedinog slajda, odnosno scene, zatim teme, ako želimo da nam pozadina bude druge boje ili imati neki drugi fond. Treći dio je odabir formata, ovisno o tome kakav video pripremamo. I četvrti dio je glazba, možemo dodati našu glazbu ili možemo odabrati jedan od predloženih audio klipova i odlučiti hoće li taj audio klip biti na cijelom videu ili ga nećemo uopće imati. Nadalje, s donje strane se također nalazi jedan izbornik, to su zapravo slajdovi ili scene u našem videu. Ali osim ovih scena ili slajdova koje su nam zadane u predlošku, mi možemo dodavati još dodatne slajdove koliko ih god želimo i mijenjati im poziciju kako nama odgovara, kako je najbolje za naš video. Sada ćemo pogledati kako izgleda izrada pojedinog slajda. Odabrat ćemo ovaj slajd, na primjer, i odlučiti se da to bude naslovni slajd na koji ćemo onda moći dodati naslov. I podnaslov. A također možemo dodati i neku fotografiju. U izborniku odaberemo fotografiju na našem računalu ili odaberemo neku fotografiju iz teme koja nam odgovara. Na primjer, uzet ćemo sada neku ljetnu fotografiju. Koja će se ovdje pojaviti. Duljinu slajda možemo ovdje odrediti. Ova ikona ovdje označava da možemo pomicati klizač i odlučiti koliko dugo će taj slajd trajati u našem videu. Zatim idemo na izradu drugog slajda ili druge scene. Ovdje ćemo sada dodati, na primjer, ovaj predložak, tako da je podijeljen ekran. S jedne strane ćemo napraviti
dodati sliku, a s druge strane ćemo napisati neki tekst. Također možemo promijeniti trajanje ovog slajda, da na primjer ne traje 2, 12 nego 19 sekundi, ili ako želimo možemo promijeniti da je s lijeve strane tekst, a s desne fotografija. Zatim možemo urediti ovaj slajd na koji ćemo dodati još jednu fotografiju. I prikazati kako tu fotografiju možemo smanjiti. Klikom na ikonu olovka možemo smanjiti ovu fotografiju. A također možemo mijenjati i trajanje ovog slajda. Zatim ćemo sada probati kako izgleda dodavanje videa. Video možemo dodati samo s našeg računala, ne možemo ga povezati sa videom koji se nalazi negdje na internetu. Otvara se prozor za editiranje videa i sada možemo odabrati onaj dio videa koji želimo da bude u našem videu. Taj dio videa ne može biti dulji od 30 sekundi. Odabir dijela videa koji ćemo prikazati je vrlo jednostavan. Jednostavno pomičemo ovaj klizač i odabiremo, ovo je jedan kratak video pa možemo i cijeli, ali recimo da ćemo odabrati samo ovaj dio. Dakle, može bilo koji dio. I sada moramo ovdje odabrati spremi. Video se sada nalazi u našem videu kao jedna od scena. Također je dobro znati da na pojedine scene možemo dodavati i glas. Klikom na ikonu mikrofon i držimo je pritisnutom, možemo početi snimanje i snimati naš glas. Kad pustimo ikonu mikrofona, onda snimanje prestaje. I međutim, ako nismo zadovoljni, možemo onda odstraniti ovu snimku. I snimati ponovo. Nakon što smo završili s izradom videa, možemo ga pregledati. Kliknemo na ovu ikonu play ili gore na preview da vidimo kako izgleda. Te ako smo zadovoljni našom snimkom, možemo je podijeliti. Također, kao i kod drugih Adobe Spark aplikacija, odabiremo kategoriju, zatim dodajemo naslov i Get Notice, znači da želimo da bude javan video, da ga i drugi mogu naći. A klikom na Create link dobivamo link kojim ćemo moći podijeliti taj naš video. I također, kao i u drugim aplikacijama, moguće je naknadno editirati, mijenjati, popravljati video i te promjene će se automatski pojaviti i na svim onim stranicama na kojima smo ove video gradili. Međutim, ono što je važno naglasiti je da svaki puta
Nakon što napravite neke promjene, morate doći na ovu stranicu share i podijeliti kako bi se taj video mogao osvježiti bez obzira gdje se nalazi. Bio je to tutorial o alatu Adobe Spark u kojem smo prikazali Adobe Spark video, Adobe Spark post i Adobe Spark page.